izlaganju ste rekli da, a i mi to podržavamo, se moraju isporučitelji vode osposobiti da budu stabilni, a cilj nam je da svaki građanin ima pitku vodu i naravno da ne želimo da se taj teret gubitaka u mreži prelijeva na krajnjeg korisnika, na potrošača jer sigurno da treba uz ovu ekonomsku cijenu vode voditi se i o socijalnim elementima da naši sugrađani imaju vodu i da imaju u svakom trenutku dostatno, odnosno da cijenom bude prihvatljiva njihovom kućnom budžetu. U ovom trenutku se dio javnih poslova Hrvatskih voda želi prenijeti kad je riječ o javnoj vodoodvodnji na jedinice lokalne samouprave. Vode se razgovori da uz komunalnu naknadu rješenja ta šalju i na uplatnice jedinice lokalne samouprave. Znam da je dosta to izazvalo negodovanja kod načelnika općine, su mi se mnogi javili i boje se da nemaju kapaciteta za to. To je jedno, da nemaju usklađene kvadrature posjeda identične kao za komunalnu naknadu između jedinica lokalne samouprave i Hrvatskih voda, pa vas pitam što u tom pravcu planirate poduzeti jer je išla inicijativa da se s ovom mjerom odgodi za 2018. obzirom da u 2017. imamo i lokalne izbore, a isto tako ako imate mogućnost odgovoriti šta s onim vodoisporučiteljima koji nisu riješili vlasništvo na vodocrpilištima. Konkretno crpilište u Sikirevcima koje opskrbljuje i vodovod Vinkovci području Vukovarsko-srijemske županije i dijelom vodovod Slavonski Brod Brodsko-posavsku županiju još uvijek nije riješeno imovinsko-pravno i s pravom se mještani općine Sikirevci i susjednih općina pitaju kad će se to regulirati i da li će oni temeljem toga imati određene prihode kako bi osnažili svoje proračune. Hvala lijepo. Hvala.